Bog svima, ja sam Margi, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ću vam govoriti o svom Erasmus iskustvu. Na Erasmusu sam sudjelovala u drugom semestru druge godine fakulteta, znači u 2015. i 5 mjeseci sam provela u malenom preslatkom gradiću Vichy, koji je jedno 300 km južno od Pariza. I da, po njemu je kozmetička linija dobila ime zato što se u Vichyju nalaze termalne vode koje Vichy kozmetika koristi u svojim proizvodima. Back to the topic, na Erasmus sam se odlučila zapravo sasvim slučajno jer sam na hodnicima fakulteta vidjela fotografije mladih koji su bili na Erasmusu i vidjela sam da se tu nešto uči, da se tu nešto putuje i razmišljala sam zašto to ne bi napravila i ja. Jer cijelo vrijeme nekako dok sam studirala u Hrvatskoj sam mislila nije moguće da je to, mora biti nešto više od ovog studentskog života jer sam i živjela i studirala u Zagrebu. Mislim, ja u potpunosti razumijem tu našu kulturu i ispijanje kava i nedjeljne ručkove, no otkrila sam da sam ja tip osobe koja više uživa u nedjeljnom ručku u studentskoj sobi gdje smo jedva spojili 2 stola, gdje nas 14 ovako stisnutih jednih uz druge jede specijalitete djevojke iz Vijetnama. I više volim za vikend kupiti studentsku kartu do obližnjeg grada nego, ne znam, rezervirati VIP u klubu. Sad vidim da sam počela pričati o Erasmusu, a nisam rekla što je to Erasmus. Za sve one koji nisu čuli za njega, to je zapravo razmjena studenata gdje vi imate priliku provesti jedan semestar ili godinu dana na fakultetu bilo gdje u Europi sa kojim vaš fakultet u Hrvatskoj surađuje. I super je stvar što za cijelo trajanje Erasmusa vi dobijete stipendiju čiji iznos varira zavisno od standarda zemlje u koju idete i to vam taman pokrije troškove za, ne troškove za život, ali troškove za stanovanje. Nakon što sam se prijavila i obavila Skype razgovor za nekoliko mjeseci, čini mi se, dobila sam e-mail da sam primljena i tu je počela panika. Tu nisam znala da li da budem sretna, da li da budem tužna, za šta sam se ja to prijavila, zašto sam se prijavila. Tu mi je nekako taj reality check došao i mislim da nas je sve zapravo strah kad idemo negdje gdje idemo prvi put i gdje ne znamo šta je tamo, gdje ne znamo kako ćemo se mi tamo snaći, hoćemo li se mi tamo snaći. No s vremenom sam zapravo shvatila da se što više želim izlagati tom osjećaju jer kad dođe taj osjećaj to znači da slijedi nešto dobro. Ok, došao je dan mog odlaska i odjednom se nalazim na Charles de Gaulle, odnosno aerodrom u Parizu. Prvi put da sam sama na aerodromu, prvi put da putujem sama i prvi put da sam sama u zemlji gdje ne govorim taj jezik. Nakon toga je uslijedila trosatna vožnja vlakom prema Vichyju i tu sam zapravo, ja mislim, cijelo vrijeme provela razmišljajući kako ću se ja tamo snaći, hoću li ja naći tamo prijatelje, hoće li se oni smijati mom engleskom, kako ću ja razgovarati na engleskom, kako ću ja prezentirati na engleskom, kako ću učiti na engleskom, milion pitanja. Ja sam izašla iz vlaka, moj Erasmus buddy me već čekao. Za sve oni koji ne znaju, kada idete na Erasmus, dobijete Erasmus buddyja. To je osoba koja se pod navodnicima brine za vas. Ako imate bilo kakvih problema, bilo kakvih nedoumica, pitanja, on je tu za vas i on će vam pomoći sa bilo čime što treba. Nakon što sam ostavila kofere doma, a by the way živjela sam u predivnoj zgradi, Erasmus buddy je mene i moju susjedu Amerikanku odveo u kupnju onih potrepština što vam trebaju na samom početku. To su sol, šećer, ulje, mlijeko i to sve što je teško. Tako da sam se zaista lijepo osjećala već na samom početku što sam tek došla, a već sam zapravo znala 2 ljudi. Što se tiče upoznavanja prijatelja tokom cijelog Erasmusa, a najviše na početku, organiziraju se razni eventi samo za vas Erasmusiće da se upoznate, sprijateljite, vidite ko vam paše, vidite ko vam manje paše i tako se zapravo svi počnete družiti. I iako sam ja po prirodi vesela i komunikativna, opet me bilo strah kako ću ja sad tamo doći, kako ću ja sad tamo samo početi pričati s nekim. Šta ako se oni već svi znaju i niko se neće družiti sa mnom? Čak sam razmišljala da i ne idem na neke evente jer jednostavno nisam, ne znam, mislila sam da mi neće biti dobro. No onda kad sam otišla i vratila se doma sam shvatila da bi to vjerojatno bila najveća pogreška koju bi mogla učiniti. I stoga sam izvukla još jednu pouku: kada ste na Erasmusu ili bilo gdje u inozemstvu, družite se s ljudima, idite na razne evente jer nikad ne znate gdje ćete koga upoznati. Čućete 100 različitih priča, 100 različitih načina razmišljanja i tako ćete se nekako osjećati ispunjeno i sretno nakon toga. Jedna super stvar koju možete napraviti je da odete sami jer tada ste jednostavno prisiljeni da se družite sa svima i da idete svugdje i da govorite drugi jezik, odnosno što manje da govorite hrvatski.
Kad razmišljam zapravo o Erasmusu, onda mi je to kao neko putovanje svijetom, ali kroz ljude i kroz hranu i kroz pića. Jer ne znam, za doručak jedete francuski baget i sir, za ručak Meksikanci spremaju svoje jelo, za večeru Njemci spremaju svoje šnicle. I tako se bogatite tim iskustvima i doživljajima i stvarno nema šanse da vam bude dosadno. Uvijek kada govorim o Erasmusu kažem da ga se jednostavno mora proživjeti da bi ga se razumjelo, jer ja sad mogu pričat do ne znam koliko o Erasmusu, ali to je sasvim druga stvar ako vi odete i vi ga iskusite. On vam daje priliku da rastete i testirate sebe, jer vi živite potpuno drugačijim životom, vi jedete drugu hranu, vi se družite s drugim ljudima, vaši interesi su drugačiji, druge aktivnosti imate, drugi jezik govorite, vidite nešto novo i naučite nešto novo svaki dan. I nakon te razmjene kad se vratite doma, osjetite da ste snalažljiviji, da ste sposobniji, da ste snažniji i shvatite što vi sve zapravo sami možete. Imam osjećaj da Erasmus također pomaže i vašoj osobnosti da se razvije, jer nema tog nekog socijalnog pritiska od vaše obitelji, vaših prijatelja, vaše okoline. Kao tako se radi u našoj zemlji pa moraš i ti. Tamo ste svi različiti, tamo se svi međusobno nadopunjujete i učite jedni od drugih i time zapravo gradite neku novu osobnost i nešto što zapravo niste ni znali da imate u sebi. To bi bilo to za danas. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Nadam se da ste čuli nešto korisno. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno me kontaktirajte na bilo koje moje društvene mreže i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!